Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković u službenom je posjetu Hrvatskoj. Nakon sastanka s ministrom vanjskih poslova Hrvatske Gordanom Grlićem Radmanom, obojica su naglasili kako očekuju početak rješavanja otvorenih pitanja na zajedničkoj sjednici vlada dviju zemalja koja je zakazana za 6. mjesec ove godine. Ovo je prvi posjet Konakovića Zagrebu nakon što je izabran za bosansko-hercegovačkog šefa diplomacije. Razgovarali smo o nekoliko važnih stvari. Prvo smo razgovarali o našim šansama, o prilikama, o južnoj interkonekciji, otvorili smo važne teme. Nismo došli danas da ih sve riješimo, niti da bilo koji od njih danas riješimo. Riječ je o jednoj kurtoaznoj posjeti, ali s druge strane je taj val dobre energije pokušavamo iskoristiti. Novoj dinamici naših odnosa svjedoči nedavni posjet predsjedavajuće vijeća ministara gospođe Borjane Krišto. U novom vijeću ministara Bosne i Hercegovine, čiji je ministar Konaković član, vidimo proeuropskog partnera s kojim možemo jačati suradnju u svim bilateralnim odnosima, multilateralnim forumima, kao i na području europskih integracija, kojih je Hrvatska iskreni zagovaratelj. U Zagrebu je naša Mirna Brekalo. Mirna, koja su to otvorena pitanja između ove dvije zemlje i koje su poruke poslane sa ovog sastanka? Ministar Konaković je naglasio kako postoje pozitivna otvorena pitanja, poput upravo južne interkonekcije, odnosno čime bi Bosna i Hercegovina diverzificirala svoje dobavljanje plina preko Hrvatske. Isto tako to je rješavanje jonske konekcije, odnosno izgradnja i cestovno povezivanje, ali da postoje ne negativna pitanja, nego pitanja oko koje dvije države možda nemaju jednak stav. To je primjerice pitanje odlaganja radioaktivnog otpada u Trgovskoj gori i tik uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom, gdje zapravo druga strana ne želi i prosvjedovala je zbog toga što Hrvatska tamo namjerava napraviti jedno odlagalište radioaktivnog otpada. Tu je i pitanje Buškog jezera, odnosno crpljenja vode iz tog jezera. Sporna je naknada koju Hrvatska elektroprivreda daje za crpljenje tog izvora. Konaković je primjerice spomenuo i zračnu luku u Trebinju, sukcesiju, zapravo je čitav niz otvorenih pitanja među Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a s obzirom da te dvije zemlje dijele najdužu kopnenu granicu, nije na neki način niti iznenađujuće. Ono što je rekao Grlić Radman je da za njega ne postoji prioritet kada su u pitanju otvorena pitanja, da o svim otvorenim pitanjima se treba razgovarati, iako čak druga strana nema jednak stav, odnosno ne vidi uopće o nečemu problem, da se sve mora rješavati kroz dijalog i razgovor. Obojica su zapravo naglasili da je prerano govoriti o nekakvim rješenjima. Ono što je Konaković rekao da će u 6. mjesecu, kada je predviđena zajednička sjednica dviju vlada, odnosno vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Hrvatske vlade, da će se tu probati doći već sa nekakvim rješenjima, odnosno sa prijedlozima rješenja, ali da za određena otvorena pitanja koja su složena, da se ne treba očekivati da će se ona nekakvom skorijem roku riješiti. Kada je u pitanju ono što Hrvatska apostrofira već duže vrijeme, to je jednako sva tri konstitutivna naroda i izmjene izbornog procesa u Bosni i Hercegovini. Konaković je tu rekao kako nije fer način na koji se bira član predsjedništva s hrvatske strane, i rekao je kako on nije prvi bosansko-hercegovački političar koji je to rekao, ali da su u toj situaciji drugi građani Bosne i Hercegovine, da za to postoje međunarodne presude, domaće presude sudova, gdje zapravo građani koji žive u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine također zbog etničke pripadnosti ne mogu ući u institucije Bosne i Hercegovine, da se zapravo po tom pitanju traži jedno cjelovito rješenje. Isto tako je rekao kako je njegov prvi posjet bio Briselu i kako Bosna i Hercegovina time želi poslati poruku koji su njezini vanjsko-politički prioriteti. Hrvatska strana i dalje
poručuje kako podržava dublje eurointegracije Bosne i Hercegovine. To su nekakvi glavni naglasci i glavne poruke dvojice ministara koji su se sastali po prvi put otkad je Konaković izabran za novog ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. On se sastavi sa premijerom Hrvatske Andrejem Plenkovićem, a očekuje se i susret sa predsjednikom Hrvatske Zoranom Milanovićem, čime zapravo poručuje da je to jedna dobrodošlica s obzirom da ima priliku razgovarati sa tri de facto čelna čovjeka Hrvatske i da to vidi kao pozitivan zapravo poziv na dijalog i na rješavanje otvorenih pitanja. Mirna, hvala ti lijepa za sve ove informacije iz Zagreba.